Može. Može samo ime i prezime tvoje ponoviti. Koliko godina? Dardić David, 21 godina. Drugi put, Bogu hvala. Prelijep, stvarno veliki praznik za nas, sve pravoslavce, sve ljude širom svijeta, prelijep osjećaj stvarno. Veliko je zadovoljstvo među ovim momcima koji svi sve do jednog vitezi biti prvi među njima i zahvalio se svim momcima i svim ljudima koji su nas podržali danas. Od malena kao dječak mi je ovo bila želja i Bog dragom hvala na tome što sam to uspio da ostvarim. Bog se javi, vaistinu se javi, kako naša tradicija i vjera nalažu, evo već godinama i decenijama u duhu naše tradicije obilježavamo i proslavljamo bogojavljenje. Važno reći da to grad Banja Luka sa ljubavlju radi sa našom Srpskom pravoslavnom crkvom i da danas u slozi jedinstvu sa ovih 33 mlada, hrabra čovjeka koja su plivala za časni krst, možemo samo reći da nema veće vrijednosti od toga. Danas je važno poslati poruku da krstu služimo, a milošem živimo. Krstu služiti znači živjeti u duhu pravoslavlja, svetoslavlja, ljubiti vjeru svojih pradjedova i živjeti po najvećim hrišćanskim vrijednostima. To nije lako, čovjek ima svoje padove i uspone, ali je važno da se približava, ide tim putem službe krstu časnom, kao što smo evo danas i ovdje svjedoci da je naš narod i mladi ljudi, ne samo u Banja Luci, nego cijeloj Republici Srpskoj plivali za časni krst. Milošem živjeti znači poštovati najveće vrijednosti ljudskog življenja, to je hrabrost, čojstvo, herojstvo i jednostavno da vam ništa ne bude teško uraditi za otadžbinu. Evo danas kada imate one ljude koji su poslije 2000 godina, koliko je duga naša vjera od Novog Zavjeta, spremni da uđu u hladnu vodu, ne gledaju na sve izazove koji mogu da budu i da isplivaju za časni krst, govori da je uvijek važno davati se za vjeru, služiti vjeri i časnom krstu. Još jednom neka je svima srećan praznik. Drago mi je što svaku godinu za redom se ovdje okupljam i mogu biti svjedok da je evo do sada gotovo pa najveći broj naših građana i ljudi koji su okupili ovdje na ovom predivnom mjestu, na našoj rijeci koju smo svetili. Još jednom samo da zaista čestitam Davidu i svim ovim, kad kažem mladim ljudima, ima ovdje ljudi sa dovoljno zrelih, svima koji su evo se prijavili i bili srećni da se izvuku prošle godine, svima čast ja da plivam i evo kako Bog da izvuče se, pa ko ima sreće. Još jednom neka je svima blagosloveno i na mnoga ljeta.